Gospođo predsjednice. Evo, pravo na peticiju doista je ključni alat za participaciju i demokratsku kontrolu vlasti od strane građana. Odbor za peticije Europskog parlamenta koji se bavi monitoringom implementacije EU legislative u državama članicama u ovom mandatu zaprimio gotovo 10.000 peticija. Ta brojka je posljednjih godina u stalnom porastu. Samo u 2013. godini broj peticija narastao za 45% u odnosu na prijašnju godinu. Dobro je što se povećava građanska participacija u procesu odlučivanja u Europskoj uniji, no to nosi sa sobom i obavezu da reformiramo sustav peticija na način da on i dalje ostane i na usluzi građanima. I zato sam glasovao za ovaj prijedlog. Hrvatski građani su krajem prošle godine, u Europskoj godini građana, po prvi puta od neovisnosti Hrvatske sami pomoću sakupljanja potpisa inicirali građanski referendum tražeći ustavnu definiciju braka. Građani su unatoč protivljenju vlasti se izborili za pravo da se njihov glas čuje, a to je upravo svrha i ove rezolucije. Hvala vam. Grazie, onorevole Kelly. Drastil mé an dí spóireacht fion tuarascáil seo agus tá nó bhí sé simúil agus